Kako smo mi različiti od ovih koji su bili, recimo, prije 15 godina? Jesmo li zahtjevniji, jesmo li Isto kao poslušniji, što je i neposlušniji? generacija X od Y i tako dalje Da. kad gledate unatrag. Baš sam jučer na sociologiji imala tu temu o društvenim promjenama pa smo uspoređivali generacije što se izmijenilo. Osim što je utjecaj tehnologije učinio svoje, dakle vi ste ipak više generacija na smartfonima, slušalice, mobiteli, laptopi, tableti i tako dalje. Ono što ljudi i prije su uvijek govorili svi ono vi mladi, vi mladi, vi mladi. Ja mislim da svaka generacija mladih ljudi donosi nešto lijepo sa sobom, donosi nešto pozitivno. Uvijek je bilo problema u bilo kojoj generaciji, a u kojem smislu je velika promjena. Ono što sam malo prije spominjala, mislim da se manje čita. Mislim da se više uzimaju da se kalkulira puno, da se uzima gotovanski se pristupa nekim stvarima. Manje se kritički promišlja. Aha. To je ono što sam rekla. Ne možete samo pročitati naslov i zaključiti nešto ili pročitati informaciju u jednom mediju, a ne pročitati u ostalim medijima da vidite u čemu se preklapaju, što je zaista točno. Ne mogu reći uvijek ima odgovornih učenika i neodgovornih. I prije je bilo i odgovornih i neodgovornih. Ali jednostavno mislim da utjecaj tehnologije ipak utjecao na smanjenje koncentracije.